mi smo dva tjedna prikupljali kandidature i pratili smo naravno kao Državno izborno povjerenstvo, kao neovisno tijelo koje prati provedbu i pripremu izbora. Ova prva faza je bila priprema izbora, a sada smo od ovog trenutka, od 17 sati, kada smo objavili sve zbirne liste i u službenoj kampanji, koja naravno, kao i svih godina do sada, svih izbora ima svoja pravila. Državno izborno povjerenstvo, naravno, da od danas, od večeras, od poslije ove konferencije će pratiti što se događa u medijskom javnom prostoru. Tu postoje jasna pravila koja vrede za sve. Ovo što je glasnogovornik rekao, upozorenje Ustavnog suda kao akt Ustavnog suda, jasno govori o ulozi predsjednika Republike Hrvatske u izbornim kampanjama, točno definira Ustav u članku 94-96 ulogu predsjednika. Ono što je važno i što mi želimo posebno naglasiti, a to je da bi se sudionici izbornog procesa, oni koji su kandidati, trebali pridržavati pravila izborne promidžbe, koja je jasno zakonski uokvirena, i da bi se naši kandidati, a ima ih 2302, koji žele ući u Hrvatski sabor, trebali prije svega prema hrvatskim biračima, prema našim biračima na zemstvu, obraćati svojim izbornim programima, da bi građani mogli shvatiti tko šta nudi. Mi pozivamo kao etičko povjerenstvo koje smo danas obavijestili u ovom priopćenju našem novom, kao i Ustavni sud, da se taj govor možda mržnje izbaci iz javnosti, da se kandidati i političke stranke, neovisni kandidati, vrate onome što je cilj izbora kao festivala demokracija, a to su izborni programi i, što bi rekli, u nekakvom kontekstu za javnost, što koji od kandidata nudi hrvatskim građanima nakon 17. travnja. Sve ono što se odnosi na izbornu promidžbu, a to su kandidati, izborni programi, poruke koje kandidati koji se na listama daju, sve je to izborna kampanja. Mi se vraćamo na upozorenje Ustavnog suda. Ulozi predsjednika Republike, Ustavni sud je dao svoj akt, to je upozorenje koje jasno upućuje na Ustavni zakon, na ustavne odrednice i na ono što je uloga Ustavnog suda. Mi kao Državno izborno povjerenstvo imamo zakon koji doduše je iz 1999. godine. Taj zakon ima brojne pravne praznine. Ovo što se događa sada u ovoj kampanji za 11. saziv Hrvatskog sabora je nešto s čime se Državno izborno povjerenstvo nikad nije susrelo, niti općenito mi kao stručnjaci i kao pravnici u Državnom izbornom povjerenstvu smo raspravljali o svemu, pa čak i nekad i o stavovima koji su bili oprečni jednim drugima, ali neovisni o svom mišljenju kao jedinstveno tijelo, pozivamo sve, pa tako i predsjednika Republike, sve sudionike da poštuju upozorenje Ustavnog suda, da poštuju zakonski okvir i da je Hrvatska ustavno-pravna država i da je Ustav najviša temeljna vrednota Hrvatske države. Znate, izborni sudionici su oni koji su kandidati na izbornim listama. A isto tako u širem kontekstu tumačenja, izborni sudionik može biti svatko ko poziva sa neke svoje pozicije da se glasuje ili ne glasuje za neku političku opciju. Dakle, svako pozivanje izvan okvira Ustava i zakona se može protumačiti kao umješavštvo u nekakvu regularnu izbornu kampanju. Međutim, to nije DIP-ova nadležnost da o tome odlučuje, o tome treba nakon svog upozorenja dati mišljenje ili novi akt ili novu odluku Ustavni sud.